I ove godine organizujemo svečanu akademiju povodom dana Rusina, koja će se održati 17. januara u 18 časova. U sklopu te same manifestacije imat ćemo, kažem, svečanu akademiju, gdje će biti pripremljena izložba Anđelke Antičević. Dalje ćemo imati nekoliko recitatorskih pesama. U sklopu toga priprema se starija pevačka grupa koja će izvesti nekoliko isto pesama svečanih koje imamo u programu. Dalje ćemo imati 10 godina od postavljanja prve monodrame, to će imati jedan video zapis, video bim. Na video bimu će biti prikazano, a cijela akademija će ići u pravcu postojanja 100 godina rusinske narodnog prosvjetnog društva koje je osnovano tačno prije 100 godina. A zvanično smo počeli da radimo kao društvo 1920. godine, isto kao Rusinsko narodno prosvjetno društvo, a već 46. godine je prešlo u kulturno prosvjetno društvo Đura Kiš. Ove godine se centralna manifestacija održava u Ruskom Krsturu. Organizuje se odlazak autobusom na svečanu tu akademiju. Već se pripremaju ljudi da odu iz Bačina, Sašida, Berkasova i Bikića.